Sveti Dominik Guzman rođen je 1171. u Španjolskoj. Bio je toliko uzornog života da je i druge svojim propovjedanjem okrenuo pravoj vjeri. S 5 godina njegovi ga roditelji povjeravaju na odgoj ujaku svećeniku. Sa 14 godina odlazi na katedralnu školu gdje tijekom 10 godina proučava filozofiju i teologiju. Imao je priliku steći dobro obrazovanje i kupiti potrebne knjige. Budući da je tijekom studija u Španjolskoj zavladala glad, Dominik je te knjige prodao da bi pomogao siromasima. Time je utjecao i na druge svoje kolege i profesore na oblikovanje života u solidarnosti i odnosu prema siromašnima. Na studiju upoznaje Diega, priora zbora regularnih kanonika, te i sam postaje njihovim članom. Od tog vremena provodi noći u molitvi, bdjenju i razgovoru s Bogom. Ubrzo nakon svećeničkog ređenja postaje i supriorom zbora. Putujući južnom Francuskom, bio je svjedokom albigenske hereze, pa se odlučio posvetiti propovjedanju. Albigenzi su poznati kao Katari, a povezani su i sa Bogumilima. Ne ulazeći u detalje, radilo se o novoj inačici starog dualističkog vjerovanja o postojanju dva boga, dobrog i zlog. Pritom je dobar onaj iz novog, a za onaj iz starog zavjeta. A budući da je to krivo tumačenje, radi se o krivovjerju, koje je nažalost zavelo mnoge kršćane. Stoga je Dominik osnovao redovničku zajednicu misionara propovjednika koji su živeći siromaštvo, čistoću i poslušnost trebali djelovati među albigenzima i povratiti duhovno jedinstvo zapadnog kršćanstva. Godine 1215. ponovno kreće u Rim u trenutku kad Papa Inocent III. Poziva ljude sposobne za apostolsko propovjedanje da se odazovu sazvavši Četvrti Lateranski koncil. 1216. Papa Honorije III. Potvrđuje osnutak reda braće propovjednika. Dominik u dogovoru sa svojom subraćom izabire pravilo Svetog Augustina. Drugom bulom, izdanom 1217. Papa Honorije odobrava izvorni Dominikov ideal i nacrt reda, te isti red još jednom potvrđuje oslovljavajući njegove članove kao Kristove neporažene atlete, naoružane štitom vjere i kacigom spasenja. Papa Honorije III. Izdaje i treću bulu, kojom preporučuje braću reda propovjednika svim nadbiskupima, biskupima i crkvenim prelatima i time daje svoj konačni blagoslov redu koji je sve do dana današnjeg ostao jedinstven pod izvornim imenom red propovjednika. Njihova je krilatica slaviti, blagoslivljati i propovjedati i upravo su po ovom zadnjem najpoznatiji. Njihov je cilj upoznati istinu i onda je prenositi drugima. Glavna obilježja njihova života su život u samostanskoj zajednici, življenje evanđeoskih savjeta, slavlje Euharistije i molitva časoslova, te izučavanje i propovjedanje istine. Slično kao i kod Franjevaca, uključeni u dominikansku duhovnost i djelovanje su i muškarci i žene, i klerici i laici. Dominik šalje svoju subraću dvojicu po dvojicu u gradove, na sveučilišta i kršćanska središta. Red se ubrzo raširio Europom. Dominik je gorljivo radio na obraćenju duša, jedan od njegovih najuspješnijih pothvata bio je obraćenje skupine žena albigenske sljedbe. Nakon što ih je preobratio, Sveti Dominik je za njih osnovao prvi samostan drugog dominikanskog reda, koji se kroz povijest odlikovao raznim oblicima svjedočenja i služenja, a može se ukratko opisati kao kontemplativno molitveni i apostolski način djelovanja. Dominik je bio njihov zakonodavac, otac i duhovni vođa i to po odobrenju biskupa Diega. Papa Grgur IX. Osnovao je inkviziciju te pozvao Dominikance da ju provode, a oni su na to pristali jer je to u skladu s poslanjem reda. Ipak, oni redovnici koji su na to pristali izdvajali su se iz reda i nisu više podlijegali njegovim zakonima. Rijetko je koji svetac iz vremena tih stoljeća ostavio tako malo osobnih tragova kao Sveti Dominik. Nije napisao ni jednu knjigu. Nitko nije zabilježio njegove propovjedi. Od nekoliko njegovih pisama sačuvano nam je samo jedno. O Dominiku najviše saznajemo iz svjedočanstva ljudi onog vremena, onih koji su ga poznavali, a svjedočili su da je živio i svjedočio evanđelje i to tražio od svojih sljedbenika, da živo prenose i propovjedaju evanđelje. Umro je 6. kolovoza 1221. a 12 godina kasnije Papa Grgur IX. Proglasio ga je svetim. Spomendan mu je 8. kolovoza. Posebnost koja razlikuje Dominikance i Franjevce onog vremena je ta što je Sveti Dominik želio da se studenti, kandidati posvete učenju i znanju, a ne radu. To im je bila jedina obaveza.
Nije onda čudo da su iz reda izrasla dva velika crkvena naučitelja, najveći teolozi tog vremena, sveti Albert Veliki i sveti Toma Akvinski. Prvo je polazište dominikanske duhovnosti da je istina temelj duhovnog života, a onda u terminima izvora istine to su razum i objava. Ako je istina temelj duhovnog života, gdje ćete je pronaći? Unutra i izvana. Izvor istine izvana je objava, a izvor istine iznutra je razum. Kako su Dominikanci bili službeni istražitelji heretičkog djelovanja Katara, ubrzo su stigli i u Hrvatsku, jer je i naše područje bilo pod velikim utjecajem tih dualista. Svoj prvi samostan na našem tlu osnivaju 1225. godine u Dubrovniku, a uskoro i u Čazmi, te potom po cijeloj Hrvatskoj. Od samog su se početka bavili izučavanjem knjiga, a posebno teoloških znanosti. Tako je bilo i kod nas. Upravo su oni osnovali prvo hrvatsko sveučilište 1495. godine, kad je njihovo učilište u Zadru uzdignuto na sveučilišnu razinu. U Hrvatskoj danas postoji više zajednica Dominikanaca i Dominikanki, a njihovi se samostani nalaze u Dubrovniku, Bolu, Korčuli, Rijeci, Trogiru, Splitu, Zagrebu. U svijetu danas ima oko 6000 Dominikanaca koji žive u oko 270 samostana. U Hrvatskoj ima desetak dominikanskih samostana, a ukupan broj redovnika je oko 60. Kod nas su poznati kao bijeli fratri zbog svog bijelog habita koji je odraz nedužnosti. S druge strane u svijetu su poznati kao crni fratri, također zbog svog habita, a tom bojom simboliziraju svoju skromnost. A vi možete izraziti svoju zahvalnost uplatom preko PayPala ili Patreona. Veliko hvala svima koji nas već podržavate, posebice Ivanu, Antonu, Emosu78 i Tomislavu. A do idućeg puta, pozdrav u Kristu.